Lijep pozdrav poštovani gledatelji u emisiji Županijska kronika. Evo što donosimo. Održana konferencija Obrazovanje kao ključ društvenog i gospodarskog napretka. Župan Blaženko Boban upriličio je radni sastanak s osječko-baranjskim županom Ivanom Anušićem. U Donjem Docu održao se Dan sjećanja na nevine žrtve stradale u pokolju 26. ožujka 1944. godine. Konferencija Obrazovanje kao ključ društvenog i gospodarskog napretka poslužila je za razmjenu mišljenja o ključnoj ulozi koju obrazovanje može imati za društveni i gospodarski razvoj nakon pandemije. Da, konkretno znači imat ćemo i danas i poruku gospođe Marije Gabriel koja je povjerenica i s kojom ja blisko surađujem, znači povjerenica koja je zadužena za obrazovanje. Mi imamo Erasmus Plus, imamo znači i fondove koji se bave cijeloživotnim učenjem, tako da ja sam i sada izvjestiteljica za, znači, za procjenu koliko od fondova i fondova za nove generacije je utrošeno, znači koliko su oni utrošeni na pravi način za obrazovanje, a i za razmjenu mladih ljudi, koliki je učinak, znači, i na one mlade ljude koji su žive u nekim udaljenim područjima, da to ne bude samo ekskluzivno, znači korištenje Erasmusa samo za one koji se nalaze u centrima, znači u velikim centrima, nego da se ti fondovi koriste i u najudaljenijim krajevima zemlje. U ovom trenutku možemo reći da je to dugoročno ulaganje koje će se definitivno isplatiti, jer kad vidite njihov osmijeh, entuzijazam, kreativnost, mislim da u Hrvatskoj se ne trebamo bojati za budućnost. Jednostavno, mladima treba dati priliku da se razvijaju i u okviru školskog sustava, da razvijaju svoju kreativnost, inovativnost. Ono što nama jeste krajnji cilj, a to je kamp izvrsnosti u Novim Selima, grad Omiš, kojeg ćemo zajednički sa Osječko-baranjskom županijom kandidirati u nekim novim projektima. Naravno, mi ćemo biti voditelji, ali će nam partner biti Ličko-senjska, a njima će partner za njihov centar izvrsnosti biti Virovitičko-podravska županija. I to su teme koje su iznimno bitne. Naime, mi smo županija orijentirana na turizam i ne može biti turizam jedina gospodarska grana. Teška industrija je tamo gdje turizam ne dolazi u obzir, a poljoprivreda imamo male, rascjepkane čestice i ne možemo nikako niti parirati, ni konkurirati u Osječko-baranjskoj županiji. Zato će oni pokriti taj dio, a mi ćemo ovaj dio pokriti s centrima izvrsnosti i na taj način stvarati buduće generacije koje će zasigurno biti nositelji i perjanice razvoja svakog društva, pa tako i naše Splitsko-dalmatinske županije. Koji je značaj jednog centra izvrsnosti? Kako potaknuti darovitost kod djece? Kako razviti daljnji razvoj međužupanijske i prekogranične suradnje sa susjednim županijama u Bosni i Hercegovini? Sve su to teme o kojima će se još govoriti. Poljoprivreda, prihvat izbjeglica, obrazovanje te izgradnja centara izvrsnosti teme su o kojima su na radnom sastanku razgovarala dva župana, osječko-baranjski Ivan Anušić te splitsko-dalmatinski Blaženko Boban. Iskoristili smo tu priliku i kolegu župana, dotakli se još dviju tema. Jedna od tema su raseljene osobe iz Ukrajine. Vi znate da je uz Gospić i Varaždin, Osijek, jedan od centara formiran od nacionalne vlade, od vlade Republike Hrvatske za prijem raseljenih osoba. Izmijenili smo iskustvo. Ja vas moram izvijestiti da današnjim danom na području Splitsko-dalmatinske županije ima 1548 ljudi koji su smješteni u našoj županiji, ali uglavnom po privatnim smještajima i po nekakvim drugim parametrima. Međutim, sam smještaj njihov nije jedina obveza ni regionalne ni nacionalne razine, nego asimilacija
mladih ljudi, djece u školstvo, predškolstvo, u socijalnu skrb, pa u konačnici i na tržište rada. U našoj županiji već danas s tog naslova preko 60 njih je u tržištu rada, a paralelno s tim nadgradnja svemu tome je i naše financiranje preko centra Zlatna vrata o edukaciji i učenju hrvatskog jezika osoba koji su izišli iz školskog obrazovanja, a potrebna im je dodatno učenje hrvatskog jezika. Župan Anušić dotaknuo se izgradnje regionalnog distribucijskog centra. Dodao je kako je regionalni distribucijski centar prvi takav objekt koji se gradi u Hrvatskoj, a plan je da svaka županija na svom području ima jedan takav centar. Ja ću se možda referirati samo kratko na pitanje regionalnog distribucijskog centra. To je nešto što u ovom trenutku je prvi objekat koji se radi u Hrvatskoj. Sve županije na području Hrvatske će imati jedan takav centar. Osječko-baranjska županija je već takav centar trebala imati davno i trebalo ih je barem biti 10. Radi se o centru koji će voditi brigu o proizvođačima, voćarima, povrtlarima. Govorimo o hrani, govorimo o proizvodnji, govorimo o skladištenju, o sortiranju, pakiranju, sušenju, dodanoj proizvodnji, nadogradnji tog proizvoda, plasmanu, marketinškoj pripremi i plasmanu te robe na tržište. Ne samo tržište Osječko-baranjske županije, nego tržište cijele Hrvatske i naravno preko granice. Na sastanku je dogovoren i uzvratni posjet, a dvojica župana složila su se kako vide ogromne mogućnosti suradnje, rada i nadogradnje projekata. Pod pokroviteljstvom predsjednika Hrvatskog sabora Gordana Jandrokovića u Donjem Docu održao se dan sjećanja na nevine žrtve stradale u pokolju 26. ožujka 1944. godine. Ove godine 78. obljetnica pokolja nevinih žrtava. Čovjek se pita, posebno u ova vremena, kad danas ponovno u 21. stoljeću svjedočimo da opet nekakvi poremećeni umovi sebi za pravo i sebe stavljajući za Boga ubijaju ljude, ubijaju nevine žrtve, uništavaju gradove. I onda gleda čovjek ovaj ovdje predivnu kotlinu i ovaj krš, kakav je to um doći ovdje, ubiti mirna čovjeka, dijete, novorođeno, čuli smo, ovdje od predsjednika, svega 3 sata staro. Kakav to poremećen um mora biti? A isto tako, postavlja se pitanje uopće u svijetu, zašto baš neki narodi uvijek kroz svoju povijest trpe. Don Stanko u propovjedi o tome nešto govorio. I koje li koincidencije, kad gledate i ovaj rat u Ukrajini, kad gledate ova stradanja, kad gledate početak Drugog svjetskog rata, kad gledate u konačnici Domovinski rat i prvu žrtvu za koji dan Josipa Jovića, uvijek nekako u ovo korizmeno vrijeme. Oplakujemo živote nevino stradalih, molimo za njihove duše, suosjećamo s članovima njihovih obitelji. Odajemo počast žrtvama jedne ideologije koja je do tad bila nezabilježena u povijesti čovječanstva. Okupili smo se i danas kako bismo obilježili 78. obljetnicu stravičnog zločina i stradanja nevinih, jer sjećanje je dužnost i moralna obaveza sviju nas. Ali svake se godine okupljamo na ovom mjestu i kako bismo poslali poruku da se ovako zlo nikada i nigdje ne smije ponoviti. Nažalost, mir u svijetu ni danas nije trajno sačuvan. I upravo smo zato dužni stalno ukazivati na potrebu podizanja javne svijesti o pokolju u Docu Donjem i drugim mjestima stradanja hrvatskog naroda. Sjećanje na 272 nevine žrtve živi i dalje. Poštovani gledatelji, pratili ste Županijsku kroniku. Novi susret zakazujemo za tjedan dana. Do tada, srdačan pozdrav!